Dobar večer, ajde potvrdite da nas čujete. Dobar večer. Večer. Dobar večer. Jesmo dobro glasni? Da. Da, preglasni. Dobar večer. Što što? Evo, moramo da se zapuštivati. Je li se, znači vi nas dobro čujete, vidite? Da. Na ovoj prvoj radionici o čemu sve pišemo, malo je nekakva neobična situacija, već smo se više toliko na to navikli da svi znamo kako ovo funkcionira, tako? Jel čujete? Da. Večeras vas pozdravljam, znači pozdravljam sve vas, mlade umjetnike, pisce, prekrasne osobe koje su se potrudile nešto napisati i napraviti da ipak ova naša radionica nestane, ne da se zaustavi, nego da ide. Tako da pozdravljamo vas, pozdravljamo vaše mentore, pozdravljamo koordinatore u školama, vaše roditelje ako su tu negdje blizu vas. I svima vam hvala što ste nam se priključili u ovom formu mladih ove radionice o čemu sve pišemo za 2020. godinu. Također bih htjela pozdraviti i ovdje prisutne, najsljedeće istaknuti moju dragu gospođu Pavlu Dražen Zekić, koja vas je vodila već godinama. I sad je tu stalno, ona je recimo, ja bih to nazvala, moja učiteljica, mentorica, i desna ruka, i podrška, i sve ostalo, tako da nju držimo onako ko mi plišano ga zbedu da stavimo sve i tebe. A isti je dobro plišani bedu. Dobro, plišani bedu, dobro plišani bedu. Također bih hvala pozdravi gospodina Minka Katičića, koji je pročevnik, sad ćemo ovo pročitati, zamjenik pročevnika, tako je pročevnik, znači Ugrčić nije mogao doći, znači zamjenik pročevnika upravnog odjela za obrazovanje, šport, socijalnu skrb i civilno društvo. Tako da za početak bih voljela, znači prije nego što počnemo čitati radove, evo zamolila bih njega da vam se obrati s par riječi. Može? Dobro, hvala Marijana. Ja ću se sad prije svega zahvaliti svima koji su nas pridružili, koji su omogućili da ova tvoj mladih tiga unatoč ovoj nesretnoj pandemiji tipa uspije i da se održi. Naravno, družit ću se zahvali moje dragoj predsjednici generaciji Pavle Draže Zekić, koja zajedno sa mnom rođeno već punima vodi ovaj forum. Sto puta smo rekli da je forum mladih u istinu najljepša kuračka priča, a i najljepša radi vas koji se rado odazivate, pa i u ovim korona uvjetima. Hvala vam što ste se odazvali, hvala vašim mentorima, ravnateljima, mamama, tatama, što ste se učili u ovu raznu priču. I htio bih najaviti da ćemo mi pokušati, odnosno nastojati ovo što vi danas nam predstavite, prikazati na jedan način koji bude primjeren sad ili tiskan ili virtualni, to ćemo sve što govoriti. A isto koristim priliku najaviti već sljedeću poruku radionicu koja će biti 28. studeno. Zove se rukama slučno, dakle sve ono što možete rukama učiniti. 25. studeno, pa možete se spravljati i prenesete svojim prijateljima i prijateljicama u istom ovom prostoru. Moram isto tako zahvaliti moje drage prijatelje i suradnike iz Centra za mlade, Toma Sekovicu, Minu Jovića, Nikšu Sentića, koji su sad s nama tu, a i sve druge koje prijatno rade u ovom centru već pola godine dana i očekujemo da ovaj centar postane jedan uistinu ne samo društveni, nego i poduzetnički inkubator i zamašnjak svekolikog razvoja grada. Eto, toliko za početak, a sad je na ovom da nam pokažemo što se. Možeš pokazano. Svi. Radionica, o čemu sve piše? Ovako, pošto se i ova forumska radionica, o čemu sve pišemo, uvijek odvija u mjesecu knjige. Mjesec knjige znači počinje 15. listopada i završava 15. studenog. Tako da, evo, i ja kao predstavnik Dubrovačkih knjižnica, naravno moram najprije nešto reći o tome knjige, čitanje i tako dalje. Odnosno, ja bih htjela, ali ovogodi
ovogodišnji moto mjeseca Hrvatske knjige je razlistajnost. Meni je prva asocijacija bila da ono, vi pišete i vaši plodovi, ono što vi radite, jesu kao lišće na nekakvoj prošli nekako stabla, ali da bi to lišće bilo bujno i veliko i da bi moglo jednostavno možda to stablo i nekakve plodove, ja koji vidim taj nekakav korijen, a to je u stvari čitanje. Evo, ja se nadam, odnosno ja vjerujem da vi svi kako pišete, da sigurno isto tako i čitate. A za početak, zato ono što rekla, htjela sam ja nešto reći o tome, ali imamo učenicu koja nam je to prekrasno rekla svojim radom. Evo vam, samo da vam prije ovoga još samo kažem da se dogovorimo kako ćemo, na koji način ćemo odnosno raspored i redoslijed gospar Tomo, jer oni mogu, djeca mogu vidjeti raspored. Evo ovako, gospar Tomo će podijeliti vam raspored, tako da vidite da možete pratiti, da znate kad je vaše vrijeme za čitanje vašeg rada. Prozivat ću vas, tako da onda znate, recimo ove crtice, ako vam je već stigao, jer vidite raspored. Da. Da. Ne još, je. Dobro, ovako. Vidite, ja? Znači, dobili ste raspored na vašim ekranima, vidite otprilike koji ste po redu za čitanje. Ovdje gdje su između ovih radova navodne ove nekakve crtice, znači najavljivat ću vas po nekoliko, tako da onda ćete jedno iza drugoga čitati. U svakom slučaju vidjet ćete u onom trenutku kada je red na vama, do tada možete imati isključene mikrofone, onda kada je red na vama uključite mikrofone tako da vas se čuje. Ako bude bilo kakvih tehničkih poteškoća, rješavat ćemo sve u kodu. Evo, za početak bih pozvala učenicu Nataliju Bujaš, trećeg razreda srednje škole, Matematičke gimnazije, da nam pročita svoj rad s knjigom Nisi izoliran. Je li nam Natalija ovdje? Jesam. Natalija? Tu sam. S knjigom Nisi izoliran. Kada pomislite na knjigu, čega se prvo sjetite? Učenja, lektira koje vam se nije dalo pročitati ili onog štrebera koji je svaki dan imao drukčiju knjigu u ruci. Možda ćete se sjetiti raznih filmova koji su snimljeni na temelju knjige ili one zaprašene police u kući gdje su knjige godinama stale i nitko ih nije otvorio. Uvijek se sjetim lijepih trenutaka svoga života kad sam satnjima samo čitala riječ za riječ, poglavlje za poglavljem, knjigu za knjigom. Početak čitanja bio je kao prolaz kroz čarobna vrata koja su vodila u svijet mašte i likova. Neke likove sam voljela, neke sam mrzila iz dna duše. S nekim sam se osjećala, plakala. Neki su likovi imali takav karakter da sam se osjećala kao da su mi promijenili ime i izgled. Kad bi se naglo počela smijati zato što je pisac napisao nešto zabavno, mogli su se vidjeti zabrinuti pogledi moje obitelji koji bi govorili. Jer s njom sve u redu? Tako su mislili jer nisu znali pravu vrijednost dobro napisane knjige. Mogla sam se izolirati od napora škole, od svojeg sretnog, ali ujedno i tužnog života. U tren oka bi svoje sobe bila na drugom kraju svemirne kugle ili svemirskog prostranstva. Kad čitam, osjećam se slobodno, kao ptica u letu, bez ikakvih ograničenja. Misli koje mi zaokupljaju cijeli um o tome što će se sutra dogoditi, što se trenutno događa u svijetu, jednostavno početkom čitanja nestanu, kao da ih netko izbriše iz mog uma. Tako se događa i s osjećajima tuge, zabrinutosti, srama, izdaje koje sam već u svome kratkom životu osjetila previše puta. Knjige su mi pomogle da razumijem svijet oko sebe, ali i samu sebe. Nadam se da će svi koji ovo čitate barem jedan put osjećati kao ja kad čitam, bezvrižno i slobodno. Natalija, hvala ti puno. Evo ovako, zamolila bih ostale, evo sad čuli smo te, ne znam koliko su te dobro ostali čuli, molila bih samo nekakvu potvrdu, je li bilo dovoljno glasno od ostalih, jer se čuje, je li malo možda da pojačite svoje mikrofone tako da vas možemo dobro čuti. I još da vas samo još nešto zamolila, pokušavajte čitati što sporije, tako da se ne osjeti onaj nekakav eho. Znači, pokušajte što sporije glasno čitati i da pojačajte mikrofone koliko možete tako da vas i
bolje čujemo, tako da, da možemo stvarno doživjeti ove prekrasne radove. Kao što smo već rekli da je moto godišnje manifestacije mjeseca knjige Raslisaj se, tako smo za sljedeći ovaj nekakav set radova izabrali dva rada, Šuma, učenice Ani Maričević, šesti razred iz osnovne škole Antuna Masle Oraša, mentorica Ekonomija Konsul, i rad putovanja u zelenu čaroviju, Eve Paletić, šesti razred, osnovna škola Marina Getalića, mentorica Kata Zaruje. Evo, molim onda učenike Ani Maričević, a onda iza nje Evu Paletić, da pripreme svoje radove i da nam pokažu što su napisane. Ani? Ani Baričević? Je li nam tu? Evo me. Ani. Dobro večer, Ani. Evo i slovo, znači polako, razdobijeno, tako da, da te svi dobro čujemo. Može? Može. Šuma. Guste krošnje, zelene boje i visoka stabla, drage šume moje. Puna životinja što se ljudi boje i što po grmlju traže bobice koje. Košute plahe, pa čak i hrabri medo. Povuku se kad vide koje ljudsko čedo. Od svuku da se čuje ptica pje, ponekad i kojeg vepra gnje. Ta šuma lijepa sa životinjica 200, divota je i dika ovog našeg mjesta. Bravo. Eva. Evo mene. Dobro večer, Eva. Jesi spremna, Eva? Jesam. Znači, polako. Evo, Eva ima jedno posebno putovanje, jedno posebno zeleno putovanje koje onda ide još negdje u nekakve tamo da ide. Znači, Eva je napisala jedan prekrasan putopis, tako da ovo je jedna, znači, jedinstvena forma za našu večer, znači imamo ostale nekakve radove koji nisu u ovoj formi. Evo, Eva, izvoli, svi te pačno slušamo. Putovanje u zelenu čaroliju. Tajnovitim stazama neobično lijepih slovenskih krajeva. Na obećano i dugo očekivano putovanje krenuli smo u 7 ujutro, a u selo Pouzela u Republici Sloveniji stigli smo u 15 sati. Bila je to velika promjena. U Dubrovniku je bilo 6 Celzijevih stupnjeva, a u Pouzeli minus 3. Selo je poznato pogotovo 100 godina staroj tvornici čarapa, Pouzela, ali ima i mnoge druge zanimljivosti i znamenitosti. Dok sam šetala s rodicom, prošli smo pokraj dva dvorca, Komenda i Šenek. Nismo se smjele dugo zadržati, jer je već padao mrak, a mene ipak najviše zanimala njihova škola, kraj koje smo zastale na povratku kući. Saznala sam da im je škola velika, a u osnovnoj školi pohađaju 9, a ne 8 razreda kao mi. Za vrijeme dnevnog boravka u školi dobivaju ručak. Imaju i ormariće, i to svi učenici od 6. do 9. razreda. Osim toga, u školi postoje svlačionice, gdje djeca dobivaju papuče u kojima se kreću unutar školske zgrade. Škola ima malu i veliku dvoranu. U velikoj dvorani često imaju nastupe. Saznala sam da imaju obavezan ples u 9. razredu, kao malu maturalnu zabavu, koja se zove valeta. Školski autobus kruži svakoga jutra uokolo po selima i dovozi djecu iz udaljenijih mjesta u školu. Potraga za grofovima Cjelskim. Na našem putu jedan je dan bio rezerviran za posjet starom gradiću Celju. Već u vrijeme antike grad Celje postao je pod imenom Celeja. Veliku slavu i upis na povijesnu kartu Europe grad je stekao za vrijeme vladavine grofova Cjelskih. Naša obitelj je posjetila donji i gornji dvorac grofova Celskih. U donjem dvorcu koji se nalazi u povijesnom dijelu grada Celja uz rijeku Savinju posjetili smo stalnu izložbu koja prikazuje povijest te slavne srednjovjekovne obitelji. Grofovi Celski posjedovali su i nekoliko dvoraca u Hrvatskoj,
Njihova loza širila se preko Frankopana na hrvatski teritorij. Nas, djecu, najviše je dirnula ljubavna priča između Fridrika Censkog, sina slavnog Hermana II. I pučanke Veronike Deseničke. Gornji dvorac koji se nalazi na brežuljku iznad Celja izgrađen je baš za Fridrika, koji je trebao u njemu živjeti sa Elizabetom Frankopanskom. Bio joj je nevjeran i otac ga je odlučio zarobiti u kulu, Fridrikovu kulu, da bi došao pameti i kako se ne bi više zamjerao Frankopanima. Veroniku Deseničku, njegovu ljubavnicu, gonili su i naposljetku proglasili vješticom te smaknuli na taj noviti način. Među ljudima kruže različite priče. Jedna je čak ta da su je zazidali u zidine hrvatskog dvorca veliki tabor. Puni uzbudljivih i strašnih priča napustili smo Brežuljak i Fridrikov dvorac te posjetili hotel Europa gdje smo se zasladili ukusnim kolačima. Fotografirala sam se u skip Alme Kalin, prve autorice putopisa koja je proputovala cijeli svijet između dva svjetska rata. Konačno nam je mama odobrila i malo šetnje po mnogobrojnim velikim trgovačkim centrima. Najviše je svakako uživao ženski dio obitelji. U gradu Zelenoga zmaja. Glavni grad Slovenije očekivala sam s uzbuđenjem. Svi su mi pričali kako je lijepo ukrašen za vrijeme adventa i veselila sam se posjetu najvećim jaslicama u Franjevačkoj crkvi. Na poludnevni izlet krenuli smo poslije podne i smo željeli doživjeti čas svjetlećih tijela koji ukrašavaju ulice Stare More. Takav je naziv za Ljubljanu bio u Antici. Simbol Ljubljana je barsko čudovište, zmaj, kojega je antički junak Jazan pobjedio. Mamina prijateljica Lučka čekala nas je na Prešernovu trgu, okupljalištu turista, stanovnika ili prosjednika, koji je dobio ime po najvećem slovenskom pjesniku. Odatle smo prošetali do Franjevačke crkve, gdje smo razgledali stvarno velike jaslice s puno malih mještašaca, dok je nebeski svod u crkvi bio prekriven mrežom sitnih svjetala. Pod snažnim dojmom napustili smo crkvu i prošetali preko tromostovlja. To je naziv za tri mosta u jednom, koji su veliko djelo slovenskog arhitekta Plečnika i njegovih studenata. Put nas je vodio do starog dijela Ljubljane, gradske vijećnice i zanimljive znamenitosti, robove fontane ili fontane tri ukrajinskih rijeka, koja predstavlja tri slovenske rijeke, Savu, Krku i Ljubljančicu. Morali smo se požuriti te pokraj gradske vijećnice brzim korakom stići do Šentjakobskog gledališća, Ljubljanskog kazališta, gdje nam je mama rezervirala karte za jednu od najdugovječnijih scenskih lutkarskih predstava Zvezdica Pospanka. Na svom putu slovenskim krajem posjetili smo i Koper, Portorož i Maribor, ali to je tema za jednu puno veću priču. Dobro, Eva, ja je pokazak iz Slovenije u kulturnom biti, si se pošakala svoga grada. Eva? Nisam čula, proste, možete pomoći. Kažete si se nakon tako lijepo preoditi šeće po Sloveniji, jeste pošakala svoga grada. Evo, Dubrovnik je motivi koji se pokačaju grada do grada, u stvari su i tema ovog nekakvog sljedećeg seta gradova. Tako da sad bih pozvala da se pripreme, znači Laura Alamant nam je javila da neće moći čitati svoj rad. Meni je žalostno da se i taj rad ne čuje pa ću ga pročitati ja. Znači, Đira Radava Šoša, 8. razred osnovna škola vam provjerna, mentorica Danijela Bubalo, Ljeto u gradu, Kralj Vajrić, 7. razred osnovne škole Marta Getvalića, mentorica Ana Lokas, gospođa Jesen. E sad ovo mi je ostalo ovako, je li Luka Saltarić ili Luka Saltarić zvolilo da ide, pa će mi to kad se javi, će mi reći. Luke, znači dobro ga piše. 3. razred osnovne škole Marina Getvalića, mentorica Ljeto Ković. I Kiša Petra Kesić, 4. razred osnovna škola Antonijana, mentorica Trika Ković. Evo za početak, znači ovo jesen, Laure Alamant, ćemo početati.
Špigla jesen. Kad jesen stigne u grad, malo sunca, malo kiše. Jesen sve grade, grade kida, svima šešire kida. Na jesen sve pada, žirevi, keste i kapu. Užavila se u kućice, u svoje kućice jave, a djevelice skaču na visoki kran. I lišće sve držuju, sprema se da pada. Kad čini grad i šlipi se da snima. U gradu, na rančinima vesele se djetnostva, lijepe jesenske boje sve, svima su srećne. Evo, Laura, žao nam je što Laura nije s nama, pjesma je prekrasna, a mi sada nastavljamo, evo, može nam se javiti Davor Šoša. Ovdje. Ovdje, evo, Davor, da te vidimo, možeš nam pročitati svoj pjesma. Džirata. U džirati iz lapada krenuo sam. Takuin prazan, a bonamenat izlizan. Odluka je pala kroz džardine proć, narančin za rego umjesto manine dat. Cilj džirate moje podno Dubrave stare, gdje na funjestri čeka huncuta svoga. Ne kundurica, već sinjorina lijepa. Danas je bonaca, šijuna nema. Na porporeli more lijeno se mijenja. Strađun je pravi, ni kućka nema. Sami ćemo biti moja ljubav i ja, te morska pjena. Lunom obasjane zidine stare i ko patron čire na nas amorane mlade. Taj prekrasni grad, Dubrovnik zvan, svoju povijest piše iz dana u dan. Bravo! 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 Pozivamo sada Karmen Bajević. Karmen, jesi li nam tu? Jesam. Svako jutro kroz funjestru svoje sobe vidim mladića. Karmen, već oko podne svatko hodi kući, da ih mati ne bi morala tući. Po užanci, poslije objeda, svi s balunima na more trče, a nonoslim cunom u postelji hrče. Uvijek u sedamora sva djeca budu doma, no mladići sinjorine tek tada kreću svoje pustolovine. Luke Saltarić. Jedan tu. Dobar. Tu sam. Luke. Tu. Da, tu sam. Tu. Tu sam. Možeš nam početi čitati svoju pjesmu? Gospođa jesen. U plaštu žutom šumom ona šeće, budi vjetar i usnulo lišće. Kroz šarenu šumu na vjetru ona leti, igra sa pticama među oblacima sivim. Opet u susret sljedeće godine doći će nama gospođa jesen siva, a sa svojim oblacima tmurnim ubrzo doći će gospođa zima. Evo, samo ću vas još jednom ponoviti, ovaj to spoditi, znači, pokušajte sporije čitati, jer nam se malo izgubi ovo, da svi dobro čujemo što ste pročitali. Možda? Znači, polako i glasno, nemojte ne gušati. Je li može tako? Da. Ovako, evo, sad bih zamolila Petru Kesić. Evo. Polako. Dobro večer, Petra. Dobro večer. Polako. Brže. Okej. Okay. Kiša se večera spustila na grad. Gledam oblake koji plaću od sreće. Grad je pust, nikoga nema. Ja sam potpuno sama, vani na kiši i skačem u čizmicama po loklicama. Tišina vlada gradom. Jedino se čuje tap tap, tip tip i pljus. Oblaci plaću i plaću. Njihove suze su se razlile po cijelom gradu.
sve se sjaji od kišnih kapi. Kiša ispire sa svakog čovjeka, sa svake biljčice i sa svakog stabla, mržnju i bijes. Moje male čizmice šetaju po gradu. Kiša je isprala s mog lica sve ružno. Kiša je isprala sve nečistoće iz mog malog srca. Napokon su došli ljudi u grad i zato su oblaci još više plakali od sreće. Oblaci su vidjeli samo šarene, svjetlucave, blistave, točkaste, prugaste, zeleno-žute i plave krugove. To su bili kišobrani. Svi su ljudi bili mrkog lica pod kišobranom. Samo pokoj čovjek bez kišobrana imao je veliki osmijeh. Neki ljudi ne vole kišu, a ja je volim. Kiša je kao veliki dar. Kiša je otišla tek kad je spočila svaki djelić grada. Sjela sam na klupu i mahala kišnim oblacima s velikim osmijehom od uha do uha. Ponavljala u sebi, sutra će ponovo padati kiša. Kiša jeste kiša, ne znam kako vama, meni se onako kiša probude da se malo volim maštati. Tako da bih malo o maštanjima, o određenim osjećajima koji se bude u nama ili ne pada kiša ili nekog drugog razloga, bi bila nekakva tema o kojoj govori o sljedeći set, ovo tako nazvati radova. Prva pjesma koju ću nam pročitati je Antonija Gašun, zove se Htjela bi. Samo bih htjela, ja prije toga nego što Antonija počne Dakle, Antonija je učenica trećeg razreda srednje skupinske klasične gimnazije Ruđera Boškovića. Samo bih htjela napomenuti da je ova pjesma prošle godine bila ušla u info, znači za državnu sklonku Ljubljana, ali kako je bila ova situacija sa COVID-om, znači nije se održala taj dan. Tako da evo, drago mi je da imamo priliku čuti tu pjesmu koja bi možda bila i evo, zamolim da će Antoniju prvu, a iza nje će nam svoje radove pročitati Ivan Novnović, rad za prijatelj, on je peti razred osnovne škole Lapa, mentorica je Veljko Violić, Ana Marija Grbavac, moja najbolja prijateljica, peti razred osnovne škole Antonijevna, mentorica je Hajdi Hajdić, Nika Kolužija, rad za se zove mama, četvrti razred osnovna škola Jedna mentorica je Zrinka Kulić. Evo, molim vas za početak, znači najprije Antonija Račun, kao nisam navela, znači mentorica Antonija, sorry za Antonija. Evo, Antonija je Zrinka Kulić, znači polako i jasno. Može, dobro večer Antonija. Dobar večer. Htjela bih. Htjela bih ti reći kako su zbog tebe moji dani prepuni sunca. Kako su oblaci nestali i zvijezde moga neba jače trepere. Htjela bih ti reći koliko je dugo moja samoća čekala na tvoj osmijeh. Koliko su suze bistrile moje oči u tamnim noćima mojih zima. Htjela bih ti reći kako su svi moji dani bez tebe bili poput tamnica osuđenika na doživotnu robiju svojih nedosanjanih snova. Htjela bih ti reći riječi koje se govore samo najdražima, koje se izgovaraju tiho, nježno, šapčući na uho, dok se obrazi rumene. Htjela bih ti reći i one dvije najnježnije riječi koje se ne izgovaraju, nego dišu. Htjela bih, ali čekam ljubav. Ivan Marinović, jesi li nam tu? Tu sam. Da vidimo, ima me. Znači, polako i glasno. Može? Evo, može. Prijatelj, moj najbolji prijatelj, uvijek me dočeka ispred vrata. Spreman je na igru, ali svoje igračke ne voli dijeli. Koliko god da pojede, uvijek je glad, a kad ne opere zube, nitko se ne ljuti na njih. Iako je omiljen u našem društvu,
nekad zna odlutati, pa ga moramo tražiti. Nikad se ne ljuti kad se šalimo na njegov račun. Iako se boje lopte, uvijek ide sa mnom na igralište. Nekad kad spava, on me provodi svojim glasnim hrkama. Kada je vani kiša, ne trebaju mu ni čizme ni kabanice. Ne voli se kupati, ali to može pretrpjeti. Iako ne priča, razumije sve što mu se kaže. On je jako dobar prijatelj. Iako ima 4 noge, mali rep i voli lajati na mačku. Mislim da dobar prijatelj može biti i onaj koji igra košarku ili onaj koji teči za mačka. Samo je bitno da mu vjeruješ. Da ga voliš kao što ja volim svoga pa. Anamariju Dubavac. Anamarija, jesi nam tu? Tu sam. Dobro. Anamarija će nam pročitati nešto o svojoj najboljoj prijateljici. Može, samo polako. Moja najbolja prijateljica. Moja najbolja prijateljica je vrlo vesela. Voli se igrati sa mnom. Tješi me kad sam tužna i uvijek zna kako mi vratiti osmijeh na lice. Njezino ime je Dona i ona je moj pas. Imam je već 5 godina. Srednje je veličine i crne dlake, koju krasi jedna bijela prugica na vratu. Prije par godina poslala je majka 6 štenaca, kojima smo pronašli novi dom. Čim dođem iz škole, upitam svoju prijateljicu, želiš li ići vani? Ona mi odgovara svojim veselim pokretima i skokovima. Jedva mi dozvoljava da joj stavim ogrlicu za šetnju oko vrata, koliko bude uzbuđena. Nemojte misliti da je toliko sretna zato što rijetko izlazi u šetnju. Mi je izvodimo i po 10 puta dnevno, ali njezina se sreća ne može sakriti. Voli puno jesti i mislim da bi, kad bismo joj dozvolili, mogla pojesti po 7 kg pseće hrane u jednom danu. Dona je druželjubiva i brzo se privikava na ljude. Izrazito je ozbiljna u svojoj ulozi čuvarice naše obitelji. Toliko da sam razmišljala da uklonimo zvono, jer pokraj vrata ne može proći baš nitko. Bez nje ne bi mogla zamisliti svoj život. Kada nekamo otiđemo bez nje, ponekad znam zaplakati koliko mi nedostaje, ali se tješim time da ću se uskoro vratiti u Dubrovnik. Definitivno se slažem s izrekom da je pas čovjekom najbolji prijatelj. Te ljubavi i prijateljstva stvarno ima različite. Ono se zaljubi u ono svoje prijatelje, prijatelje svoje života, da ono je prijatelj iz razreda. Ali ima jedna posebna ljubav po kojoj će nam nešto pročitati, odnosno svoje priče pročitati Nika Poliče. Nika, jesi nam tu? Tu. Dobro večer, Nika. Dobar večer. Samo znači polako i glasno. Nemoj žuriti jedan se svoj, ne ako se žurite, onda nam se stvori eko pa vas ne čujemo dobro, a voljeli bismo onako dobro čuti kako ste lijepo radili. Može li kao? Može. Mama. Mama je biće koje zna što radi. Ona uvijek pomaže, uči nas, hvali nas i da ne nabrajam što sve još. Svako živo biće ima svoju majku. Majka je uvijek tu za nas, kroz cijeli naš život. Ona zna što radi, samouverena je i uvijek pokušava pomoći. To svaka majka zna i ima. Ako netko ne zna gdje mu je majka, uvijek će znati da ima majku. Mislit će na nju, jer dijete zna što znači mama. Kada pomisliš na nju i želiš je vidjeti, samo zatvori oči i u sebi reci mama. Ona te poštuje i ona ti je najbolji prijatelj. Svako jutro te budi i na stolu te dočeka doručak. Topao i baš onakav kakav ti voliš. Kada umoran dođeš doma, na stolu te čeka hrana i s mamom ti nikada neće biti dosadno. Mama nekad zna biti naporna s učenjem, da moraš ići rano spavati i da moraš odjenuti duge, a ne kratke rukave. To radi jer nas voli i pazi i nikada neće dopustiti da nam se nešto loše dogodi. Ona je pravda, pravda koja nas vodi kroz cijeli naš život. Ako si sam negdje, samo pomisli na mamu i ona će biti tu. S njom možeš ići na kraj svijeta, bit će ti joj svoje tajne i uvijek se te poslušati i biti ponosna na tebe. Ako te netko nešto pita, ti mu ne želiš odgovoriti, a on će sve učiniti da dozna, samo pomisli na majku i odmah ćeš dobiti snagu suprotstaviti mu se. Svaka cura koja raste uz majku,
uči kako će joj biti u životu. A onda i sama postaje majka. Eto, to je majka. Sada slijede radovi, znači malo smo govorili o našem gradu, i o nekim drugim gradovima, o ljubavi. Sada slijede radovi učenika koji su mašti, pustili na volju i nekako su prešli iz ovih naših vidljivih svjetova u neke druge. Evo, ja bih sad pozvala za pripreme, znači Antonela Bogosović, šesti razred osnovne škole Antona Masa Orašac, mentorica je Vodelija Koncu. Petar Fioranini, četvrti razred, osnovna škola Antonijana, mentorica Andrijana Ileković. Dalija Šimunović, peti razred, osnovna škola Lopat, mentorica Lenka Violić. I Luka Ljepava, osmi razred, osnovna škola Marija Tržića, mentorica Marija Stupičić. Evo, počinjemo s bajkom Antonele Lukasovića. Antonela, jesi na modu? Evo me. Dobro večer, Antonela. Dobro večer. Evo se je jako jasno, glasno, čitare. Može. Pokaže što je dobro. Evo, bajka. Čudesna bića i nestvarni događaji, to ćeš u njoj uvijek pronaći. Različitih ima i sviđaju se svima, malima i velikima. Mnoge pustolovine, magične riječi, a dobro uvijek zlo spriječi. To je prva priča koju ispriča majka, a ime joj je bajka. Petar? Petar, negdje u nekoj šumu koja vam duri, jesi nam se izgubio ili si tu? Je li nam Petar ovdje? Da, tu sam. Bravo, Petra, dobro večer. Ne vidimo te? Možeš nam maknuti da te nekako... Evo... No, vidimo nas. Pusti, nisi nam se zaključio, ja sam mislila svi neke pobjede poslušao. Evo, Petre, molimo te sad nam lijepo polako, da vidimo kako je to tvoje, da čujemo tvoja šumska. Zvonimo. U jednoj šumi živjela je vrlo nezadovoljna vještica. Bila je vrlo malena i poprilično nepromišljena. Jednom je prilikom toliko jako, jakom čarolijom zatresla stablo oraha da su snijega pa ispale dvije potpuno zbunjene i preplašene vjeverice. Drugi je put toliko jako privukla granu kupine da joj je iskliznula iz ruke i pogodila medvjeda s druge strane, pa je on jadan još danima vadio bodlje iz svoga krzna. Zbog svega toga nije imala prijatelja i postala je vrlo zločesta. Počela je krasti tuđe domove. Jednostavno bi cijeli dom smanjila na svoju veličinu i živjela u njemu dok ne bi potrošila sve zalihe. Jednog dana u šumom je prolazio vitez. Susreo je uplakanog medvjeda. Taj je medo upravo bio ostao bez svoga doma. Vitez je od njega čuo priču o vještici te je odlučio pomoći životinjama. Razglasio je da ima najveći i najbogatiji dom pun slastica. Vještica je to čula, zauzela njegov dom te se odlučila počastiti medom. Kako se samo iznenadila kad joj je u usta umjesto meda upala smola. Ljutita zgrabila je orah i zagrizla kuglicu zemlje. Životinje ispred vitezovog doma su vrištale od smijeha dok su slušale kako kašlje i pljuca unutra. Jadna vještica je izašla pred njih prljava i uplakana. Bio je to toliko žalosan prizor da su joj se životinje smilovale i odlučile pomoći. Izgradile su joj
njen vlastiti dom. Još je, ali samo ponekad, radila gluposti, ali sad je imala prijatelje, pa su se puno smijali, a i njezine čarolije su sada bile korisne. Čega, ne čujem vas. Molim? Nisam vas čuo. A, kažemo, bravo, odlično, jer nekako si ti, možda si ti isto tako bio tako nekakav vintez, da? Si ti možda taj vintez u toj priči? Pa, ne. Ne, dobro, dobro, Petre, hvala ti. Evo, možemo sada, znači, Dario. Dario, jesi li tu? Dario, dobro večer. Dobro večer i vama i svima koji su na forumu mladih. Evo, Dario, da čujemo tvoju, ćemo još jednu bajku, ali ovo je neka posebna bajka. Da, posebna je. Posebna, evo da čujemo. Moderna bajka sa mjeseca. Jednom davno šetao sam kraj lansirne rampe koja se nalazila u blizini moga grada. Da, upravo tako. Kraj rampe za prave pravcate rakete. Rakete za svemir. Malo sam se previše približio, a pošto sam na sebi imao novu NASA majicu, tehničari su pomislili da radim kod njih, odnosno da sam astronaut. Nisam stigao ništa ni reći, a već su me strpali u raketu. Vikao sam, pogriješili ste, ja nisam astronaut, ali od buke motora ništa me nisu čuli. Začas sam se našao u svemiru. A onda odjednom, bum, sletio sam na mjesec. Kad sam izašao iz rakete, pokušao sam hodati, no korak je izgledao kao da skačem u vis. Tako sam koračao, to je skakutao do velikog kratera. Tamo sam malo istraživao stijene i sakupio nekoliko kamenčića za uspomenu. Odjednom se krater našao na tamnoj strani mjeseca. Svijetlile su samo moje oči. Čuo sam neko šuškanje i oko mene su se stvorili plavi i zeleni izvanzemaljci. Nisam znao dolaze li u miru ili ne, pa sam šutio. Imali su tri ruke i tri noge, po dva prsta na rukama te buljave crvene oči. Gegali su se i proizvodili čudne zvukove. Ubrzo su me opkolili i počeli proučavati. Između sebe su nešto pričali i pokazivali prema daljini. Tada sam ugledao kako nam se približava ogromni leteći tanjur. Počeli su mahati da sleti pokraj nos i upirati prstom u mene. Shvatio sam da me namjeravaju krcati u taj njihov svemirski brod. U panici sam razmišljao kako se izvući iz ovoga. Palo mi je na pamet da u džepu imam mjesečevo kamenje. Bacio sam ga u vis, što sam jače mogao, i ono je počelo padati po nama. Izvanzemaljci su začuđeno pogledavali otkuda dolazi kiša kamenja, a ja sam se tada snašao i pobjegao. Brzo sam se vratio u raketu i usmjerio je prema zemlji. Bilo mi je dosta ove čudnovate pustolovine na mjesecu. Više se nikad nisam previše približavao lansirnoj pregradi. Samo sam promatrao rakete iz daljine i razmišljao hoće li pravi astronauti doživjeti pustolovinu sličnu mojoj. Evo, uključuje se da sve znate i da mjesec čarpa šume, a sad nas ovdje čeka jedna isto tako posebna priča. Luka Tepava, Luka, jesi li nam tu? Da. Luka, dobro večer, mamina, da te vidimo. Dajte. Jesi, tu si. O, možeš malo spustiti kameru, da te malo bolje vidimo. O, možda. Znamo, tako. Tako, odlično, sad te vidimo. Teško, ali možda. Dobro večer, Luka, tvoja priča je isto tako jedna fikcija. Ili je to nešto, istinito? Ne, priča. Reci. Kriminalistička priča. Dobro, evo, pokušaj da naš samo budi glasan
I razlog je da ti ako možeš još malo kameru tako da ti cijelo godinu dođeš. Mislim da nije godinu. Evo, izvodite. Smrtna lutrija. U starome predgrađu Slavonskog Broda nalazila se zgrada s tri kata. U njoj su živjela dva studenta, jedan 30-godišnjak i jedna baka. Baka se zvala Dragica Bundić. Bila je jako skromna i draga. Tom Bandaš i Mario Đanić imali su 19 godina i bili su studenti prve godine Strojarskog fakulteta. Svaku bi noć izlazili van i vraćali se kući u sitne sate. 30-godišnji konobar zvao se Zvonimir Ružić, govorilo se da ima financijskih problema. Jedne se večeri baki Dragici posrećilo. Saznala je da je osvojila 50.000 kuna na loti. To nije znalo puno ljudi. Novac joj je ubrzo dostavljen. U ponedjeljak ujutro poštar je zvonio na njena vrata da joj preda mirovinu. Kako nije otvarala, pozvao je njenu čistačicu da otključa. Našli su baku kako leži mrtva na kuhinskom podu. Pozvali su policiju. Na njoj nisu nađeni nikakvi ožiljci ni ubodi, samo tragovi gušenja na vratu. Vrijeme smrti bilo je oko 7 sati. Novac koji je baka osvojila na lutri ukraden je. Policija i forenzičari pretražili su stan i sve je bilo uobičajeno, osim dva opuška cigareta na podu. Baka Dragica nije bila pušač. Inspektor Primorac poznavao je baku te je svima govorio da ona sigurno nije kriva. Da nikome nije ništa loše učinila. Odmah su posumnjali na njezine susjede. Policajci su ih odveli na ispitivanje. Studenti su se branili. U to su vrijeme bili u pizzeriji u centru grada. Čistačica Marija živjela je preko puta i rekla je da je vidjela studente kako se tu večer vraćaju kući. Nije znala točno vrijeme, ali tvrdila je da je to bilo negdje u sumraku. 30-godišnjak je rekao da je tada bio u lokalnom kafiću. Policajci su provjerili njegov alibi i ispostavilo se da Zvonimir govori istinu, te da je bio u kafiću do 8.45. Ali vlasnik se nije mogao osjetiti kada je točno došao. Posumnjali su na njega jer je imao problema s novcem. To se znalo. Inspektor Primorac odlučio analizirati opuške iz bankina stana i zatražio je uzorke DNK trojice osumnjičenih. Sutradan su došli nalazi koji su potvrdili da su to bili opušti dvojice studenata. Tako su oni postali glavni osumnjičeni. Inspektor je nabavio i snimku sigurnosne kamere banke koja se nalazila pored pizzerije u centru, gdje su studenti navodno bili na večeri. Pregledao je snimke i vidio da su studenti u vrijeme ubojstva upravo izlazili iz pizzerije. Nešto nije bilo u redu. Otkud njihovi opušti u bakinu stanu? I gdje je bio 30-godišnji konobar u vrijeme ubojstva? Inspektor Primorac odluči sve još jednom proučiti. Nešto me je promaklo. I tada mu je u trenu sve postane jasno. Policija dođe na vrata čistačice i prevede zbog ubojstva, podmetanja dokaza i lažnog svjedočenja. Upitala je inspektora Primorca kako može biti siguran da je ona krivac. Inspektor joj reče da je u svome savršenom planu napravila samo jednu nesvjesnu grešku. Jedina je imala ključeve bakina stana, a vrata su, kad je došao poštar, bila zaključana. Dana inspiracija, ali čitaš neke knjiče ili možda voliš gledati? Dosta gledam ti kriminalističkih serija. Može to bude nekakav budući scenarij za nešto, tako? Evo, hvala ti Darija. A mi se sad evo polako približavamo nekakvom kraju, pa će davno to da se sad nekako. Radovi koji slijede imaju temu noć. Znači, Antonela Katušić, drugi razred srednje škole, Dubrovačka gimnazija, mentorica je Romana Karamehmedović, maturno Nina Restović, sedmi razred osnovne škole, maturna mentorica Ivana Janović, Nekišić, i maturno Matija Bačić, sedmi razred osnovne škole, maturna mentorica Ivana Janović, Nekišić. Evo, molim
Najprije Antona Lukatošić. Jesi ga tu, Antonela? Jesam, dobar večer. Antonela. Evo, Antonela, izvoli. Da, kako to izgleda večer? Dobro. Večer u gradu. I ove večeri smirila se duša moja. Dok općinjena gledam obasjane zlatom mire moga grada. Dok me ljuljaju vali, a krici galebova paraju zrak. Gledam kako se dvije modrine spajaju. U tom trenu osjećam se tako spokojno, dok se tišina razljeva oko mene, a moje oči upijaju varke. Igre sjena noći, na mirima sivim, na bedemima moćnim. Nina. Dobar večer. Nina. Dobar večer, Nina. Dobar večer. Na turnu. Modro nebo, obasjeno zvijezdama, šum mora donosi mi mir. Maštam, ležeći na žalima, kao da mogu pomaknuti svemir. Na zvukove prirode u meni plešu leptiri. Miris mora, zeleni svod nadamnom, harmonija prirode i čovjeka, čarolija je potpuno u trenutku tom. Nikakve brige mene more, ovaj trenutak zlatanji. Teret moj nek plovim beskrajno zaplovi. Osjećam da mogu preplivati more. Da, sve na svijetu moguće je. Vrijeme je za slatke snove. Dobro večer. Dobro večer, Matija. Večer. Ne vidimo te, Matija. Nemam kameru, nešto mi ne radi sa... Dobro, Matija, onda glasno i jasno, ne možemo čitati u sve znači, glasno i jasno, tako da se čuva. Naturno. Tiha noć, vlada muk, u celu ne čuje se ni zvuk. Oblaka niti jednog nema, čudna su ova vremena. Na putu stoji svjetiljka stara, još uvijek radi točno, bez kvara. Prolazi putem, tim ljudi puno, svi hodaju negdje brzo, žurno. Ne obraćaju pažnju na zvjezdanu noć, ni sami jadni ne znaju hoće li ponovno tuda proć. Nebo je noćas puno zvijezda, pogleda njihov taman sjaj. Kao da najavljuju veliku tugu i nečiji kraj. Bravo. Evo, mi smo došli skoro do kraja, znači ostalo da je za kraj samo jedna pjesma. Ja nekako završimo s ovim, ja bih vas sve pozdravila i još jednom zahvalila za ove prekrasne radove. I voljela bih stvarno da nastavite pisati i prije toga znači sjetiti sa ovom, znači najprije čitati. Da bi se stvorio taj nekakav korijen s kojeg bi onda isto tako narastao veliko stablo i da bi bilo što više vaših radova. Za kraj ostavljamo jednu običnu pjesmu. Običnu pjesmu napisala je Carmen Nešić. Jer nam Carmen ovdje. Carmen? Tu sam. Carmen? Dobro večer, Carmen, ne vidimo te. Dobar večer. Dobar večer, Carmen. Evo, Carmen, tebi smo ostavili za kraj. Znači, završavamo s tvojom običnom pjesmom. Obična pjesma. O čemu snivaš kad tad planira krađu? U kasne noćne sate, kad je sovin huk jedina pljuska tišini. Je li to ljubav? Sreća? Tko je ta na koju te pomisao usrećuje? Ispunja. Oprosti mi ako griješim, možda je samo misao, osjećaj. Neka neobjašnjiva toplina koju ti nitko nema moć pružiti. Nešto daleko, nedostižno. Hajde reci mi, o čemu snivaš? S ovom pjesmom smo završili. Evo, ne znam, ako
ima tko što još dodati, ili ako bi da bude od vas nešto nam još htio reći, tu smo. Malo nam je neobična situacija, sad ne možemo ovo šuštiti, jer nam se je nešto reći. Dalje. Ja sam pripremio jedan specijalni efekt za priču. Ovo je moja majica, a u jednoj rečenici sam spomenuo NASA majicu. Ovo je NASA. To je jedan centar za lansiranje raketa u Americi. Ja sam samo preoblikao ovo u blizini moga grada, da bude onako nekako. NASA je jedan centar za lansiranje raketa u Americi, a ja sam htio onako nekako staviti blizu moga grada, u blizini moga grada, jer sad ono, to sam u Ameriku, nije baš... A vi mi govorili da blizu grada postoji centar za lansiranje? Možete li ponoviti? Bili ti želio da bi su grada postoji kakav centar za lansiranje? Tako. Ja nisam baš sigurna da bi to bilo. Ne baš, da. Bila bi prevelika duž. I ovako. Hvala vam. Hvala svima i samo još jedna namoga na nagrada. Znači sad se provađate na sve što se rukama možemo činjeti, rukama složenom na svijetu grada 25. 11. studeno u istim ovim prostorima će biti. Zahvaljujemo vam za svima, nastavite čitati, pisati, raditi i vidimo se na bilo koji način dogodili. Nadamo se da ćemo se moći onako naći neku prostoru, da neće biti ovako. I samo piše. Može? Adio. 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 Adio.